promjene. Ja taj volim ubacivati u prezentaciju o kulturološkim aspektima klimatskih promjena i o ekonomskim. Zato što ovakvu promjenu temperature prosječne globalne planeta nije vidjela zadnjih 3,2 miliona godina. Pa dobro, pa šta onda kažete? Pa zato što se ta promjena, znači polagana promjena, promjena na situaciju od prije 3,2 miliona godina se očekuje u 40 godina, tipa od 2060. do 2100. 2047. ja sam tako originalno bio postavio ovu godinu, mislim da mora na svim dijelovima svijeta već biti očito da situacija nije. Naravno, ovo su sve projekcije. Možemo se i sada i kasnije, kad želite, raspravljati koliko su projekcije pouzdane. Mi trenutno živimo u 2011. i to je otprilike ovdje negdje, a ovo sve drugo je projekcija na osnovi kompjuterskih modela koji se baziraju na znanstvenim projekcijama, hoćete ili nećete. Međutim, 3,2 miliona godina očekujemo da promijenimo fizičke uvjete života na Zemlji u roku 3,2, znači situaciju mijenjamo za onakvu kakva je bila prije 3,2 miliona godina u roku 40 godina. Zašto je to značajno? Zato što ćete često čuti, pa gledajte, Zemlja se uvijek mijenjala, i prosječna temperatura, i količina oborina, i to tako ide, i to nema, čak i ako ima neke posebne veze s nama, pa šta ćeš, takav je život na Zemlji. Problem je da život na Zemlji, osim nas, je li ekstenzivan i nije se sposoban prilagoditi. Ono kako se prilagodio od prije 3,2 miliona godina do danas je imao 3,2 miliona godina. Pa je prirodna selekcija radila svoj posao onako kako ga radi kroz 3,2 miliona godina. Sad se od nje očekuje da to napravi u 40 godina. U nekim situacijama to je jedna ili eventualno dvije generacije. Tu nema puno genetskih promjena koje mogu uslijediti. Ali o tome više kasnije. Još malo s katastrofom.